Bog, drage curke, i dobrodošle na moj kanal gdje s vama dijelim male savjete o modi i ljepoti. Kao što sam vam obećala, češće ću raditi videe na hrvatskom jeziku, barem jednom tjedno ako uspijem. Tako da danas moram se potruditi, radim jednu recenziju. Nadam se da će vam se svidjeti i da će vam biti od koristi ukoliko razmišljate o kupovini ovih proizvoda. Znači, o čemu se radi? Radi se o Sisley proizvodima, Sisley Pair iz kozmetičke kuće, i kao što znate, oni su izuzetno skupi proizvodi. Tako da želim vam dati moja iskustva, da li vrijedi kupiti ih, po čemu su posebni i tako to, pa uživajte u ovoj recenziji. Dakle, od kozmetičke kuće Sisley Paris imam samo ova dva proizvoda. To su dvije maskice, imam ih već dugo. Ovo je Express Flower Gel, a ovo je Eye Contour Mask. Znači, ove dvije su biti hidratantne maske. Ovo je maskica za područje okolo očiju i za područje okolo usnica isto, jer i tu se znaju dešavati prve borice, a ova maskica je baš za cijelo lice. Ove dvije su vrlo hidratantne, lijepo toniziraju kožu i ne mogu reći da nisam zadovoljna sa njima, zaista jesam. Koristim ih uglavnom jedanput tjedno, a ovo mi je posebno dobra bila i ljeti, nakon dana provedenog na suncu. Stavim ovu maskicu na lice umjesto, recimo, nekog After Sun losiona i zaista lijepo hidratizira kožu i ublažava crvenilo. Ukoliko imate problema sa podočnjacima, ova maskica će vam lijepo pomoći. Ukoliko ste umorni, isto tako, jer otklanja znakove umora, a znamo da baš... Znači, naše područje okolo očiju je dosta osjetljivo i tu se onako prvi znaci umora odmah primijete, prve borice. Znači, treba njegovati baš to područje. Dobro, ove maske su zaista skupe. Ja sam ih kupila u Douglas parfumeriji u Italiji i mislim da su bile od 80 do 90 eura. Znači, stvarno, stvarno skupo. I nakon što sam ih evo koristila već više od godinu dana, mogu reći da nisu toga vrijedne. Zaista je prevelika cijena za te maske. Mislim da toliko visokoj cijeni tih kozmetičkih proizvoda doprinosi sama fama oko Sisley kozmetičke kuće, možda i marketing, reklame i sve te stvari. Zato jer 80 eura za ovu kremicu, masku za lice je zaista pretjerana cijena. Nemojte me krivo shvatiti, maske su zaista odlične, nisam razočarana, definitivno bih vam preporučila te proizvode, ali cijena ne opravdava kvalitetu. U smislu da, mislim da ne znam koliko može biti kvalitetna neka kremica da joj stavite cijenu 80-100 eura. Razumijete na što mislim, jer... Recimo, nedavno kupila sam jojobino ulje, znači 100% prirodno. Već dugo koristim i arganovo ulje, isto tako 100% prirodne iz biljne ljekarne. I to su proizvodi koji nisu toliko skupi, a toliko dobrog mogu učiniti za vaše lice. I spriječiti nastanak bora i jednostavno preporoditi vam kožu lica. I mislim, to su više nekako čudotvorni proizvodi. A... Ove kremice ovdje se mogu usporediti sa nekim drugim kremicama koje možete naći u prodaji, koje su možda i jeftinije. Recimo Lijerak, koji možete naći u ljekarnama, koji je stvarno cijenom puno, puno pristupačniji. Ima isto savršenu baš maskicu za područje okolo očiju. Znači, kremice jesu odlične. Sisley proizvodi jesu super, kvaliteta i sve je neupitna, ali mislim da cijeni puno pridonosi i slava. Poznato ime Sisley Paris, kozmetika je vrlo poznata, ekskluzivna, prestižna kozmetika, i mislim da je i radi toga cijena toliko visoka. Znači, to je neko moje osobno mišljenje na osnovu proizvoda koje sam isprobala. Još jedna stvar koja me malo razočarala je kad sam otkrila da Sisley proizvodi za koje se tvrdi da su toliko prirodni, znači na bazi eteričnih ulja, na bazi ekstrakta dobivenih iz prirode, sadrže parabene, i to puno, puno parabena, puno različitih vrsta parabena. I tu sam zaista ostala ono šokirana, u smislu, ako sam već dala toliki novac,
Barem očekujem da mi kozmetika zaista bude prirodna, ako već tvrdi da jest prirodna, zar ne? Znači, La Roche-Posay kozmetika je bez parabena, Nivea ima liniju bez parabena, Alverde koja zaista je vrlo super jeftina kozmetika, a toliko dobra, ne znam, tako da, ono, tri točke, ne znam šta još dodati u vezi toga. Zbog toga mislim da neću više kupiti ove proizvode, sumnjam da ću ponovno kupiti nešto od Sisley-a, možda ako, ne znam, ako se uvjerim gledajući druge recenzije ili ako baš ne znam, poželim isprobati taj proizvod, ako baš imam viška novaca. Sad kad sam vam već rekla to moje razmišljanje o cijeni, o kvaliteti, o svemu tome, krenimo na malu recenziju. Znači imam ove dvije maskice, pa prvo ću vam početi od ove, mislim da sam ovu i prvu kupila. Znači maskica za područje okolo očiju, a kao što sam rekla možete ju stavljati i okolo usnica na ovo područje. Zaista lijepo hidratizira kožu. Znači na proizvodu piše da ga ostavite 10 do 15 minuta i nakon toga da ga ne isperete vodom, već samo lagano obrišete marmicom ili nekom blazinicom. Ja ga koristim na taj način da u biti ostavim masku da djeluje cijeli dan. Pogotovo kad sam doma i kad ne idem nikamo van, kad ne moram koristiti šminku, ostavim jednostavno djeluje cijeli dan i zaista super mi hidratizira. Jako malo proizvoda je dovoljno jer je zaista koncentriran, tako da kao što sam vam rekla traje mi već duže od godinu dana. I nakon toga zaista osjećate da su vam ono fine linijice umanjene, da jednostavno cijelo to područje oko očiju ljepše i mlađe i njegovanije djeluje. I nakon toga šminka prijanja puno bolje. Još jedna stvar, ne bih vam preporučila da ovu masku stavite kao podlogu za šminku, jer će vam biti nekako kako bi rekla, presjajna. Ja sam to jednom probala i došla sam na posao, imala sam cijelo ovo okoločno područje vrlo sjajno. I nekako je to čudno izgledalo, tako da me moja kolegica s posla pitala da li sam plakala ili da li mi je dobro, ono, da li se dobro osjećam, jer sam totalno čudno izgledala. Tako da, definitivno, ako ju koristite, znači prije posla imali ste neku napornu večer, naporan dan na poslu, pa želite malo osvježiti taj vaš izgled prije nego što nanesete make-up, ostavite ju 10 minuta, pa ju poslije lagano skinite sa maramicama. Znači, instantno će hidratizirati vašu kožu, popunite sitne linijice pa možete lijepo nanijeti šminku. Nemojte ju ostaviti cijeli dan kao što sam ja ostavila ukoliko ju mislite nositi kao podlogu šminke. Da, to je to što sam vam htjela reći. A u vezi ove maskice gela za cijelo lice, znači isto je jako lijep proizvod, kao što sam vam rekla volim ga koristiti ljeti, nakon dana provedenog na plaži i zimi isto, zato jer je dosta hladno vani, puše vjetar, zna vam isušiti kožu. Ovo je baš ono savršena zaštita, baš ono tretman, recimo jednom tjedno volim nanijeti maskicu za oko očiju i maskicu za lice, jednostavno staviti cijeli dan da djeluju i na večer ih lagano onda isperem sa mlakom vodom i stvarno sam zadovoljna sa njima. Ukoliko želite da vam ovo djeluje kao ekspresna maskica, dovoljno je da ju ostavite 3 minute na vašem licu i onda opet nemojte ju ispirati, nego ju samo lagano kao obrišite sa maramicom, u biti tapkajte maramicu na lice, tako da taj višak proizvoda se apsorbira. Isto tako možete staviti vašu znači, dnevnu podlogu, šminku i šta već stavljate na lice. Znači, u biti dva su načina na koja možete koristiti ove maskice, baš mogu biti prave maskice, možete ih ostaviti cijeli dan da djeluju ukoliko ipak mislite ostati doma, a možete ih koristiti kao neku podlogu za šminku recimo, ukoliko ih ostavite da djeluju 10 minuta, to jest 3 minute i onda ih lagano obrišete i nakon toga započnete sa nanošenjem vaše šminke. Pa nadam se da sam bila dovoljno jasna što se toga tiče. Ova maskica sadrži 30 ml proizvoda, a ova ovdje za cijelo lice sadrži 60 ml proizvoda. Da, maskice su odlične za sve tipove kože, ne izazivaju mi nikakve alergije,
ne izazivaju mi nikakve prištiće. Ukoliko želite saznati više o Sisley proizvodima, možete se informirati na njihovoj web stranici koju ću vam ostaviti u info boxu i na blogu, pa možete kliknuti i vidjeti što sve nude. Još bih vam savjetovala, ukoliko mislite kupiti nešto od Sisley proizvoda, budući da su toliko skupi, odite prvo u parfumeriju i zatražite uzorke i isprobajte. Tako sam ja učinila. Definitivno sam prije isprobala proizvod nego što sam ga kupila, jer ipak je to jako visoka cijena da biste kupili nešto što vam poslije ne bi odgovaralo. Još jedan proizvod koji mi se zaista svidio od Sisley je bila njihova maska za miješanu kožu, problematičnu kožu na bazi tropskih smola. I to me oduševilo, zaista je bila odlična maska, jako je lijepo djelovala na moje lice, ali opet nisam baš sigurna da će uskoro kupiti, baš zbog toga što vam kažem, koristim neke druge maskice za lice koje su isto ono odlične, jako lijepo djeluju, a puno su jeftinije, tako da ne znam da li se to isplati dati toliko novaca za, ne znam, neki kozmetički proizvod. Eto, to je moje mišljenje. Pa, tko voli, nek izvoli, jel da? Tako sam ja isprobala. Nadam se da vam je ovo bila zanimljiva i prije svega korisna recenzija. Ukoliko želite da napravim recenziju nekog drugog proizvoda koji ste vidjeli da koristim, pa možete ju zatražiti i bit će mi drago napraviti to za vas. Veliki pozdrav iz Italije i vidimo se uskoro. Bok! Nadam se da vam je ovo bio zanimljiv i... Zanimljiv i...